Vedrane, Hrvatska je dobila domaćinstvo Davis Cupa, igrat će se u 9. mjesecu na našem terenu. Koliko tebi kao izborniku Hrvatske Davis Cup reprezentacije to znači tebi i ekipi? Pa sigurno mi je drago da igramo doma pred svojom publikom. Najvažnije je da naši gledatelji ne moraju putovati u Italiju, u Španjolsku, igrat ćemo doma, sigurno nam puno znači podrška s tribina i radujemo se u 9. mjesecu igrat kod kuće. Sjećamo se onoga puta prema osvajanju Davis Cupa 2005. koji je završio u Bratislavi, ali tada se igralo na splitskim gripama, četvrtfinale i polufinale, Rumunjska, Rusija. Misliš li da bi bilo dobro i ove godine da se igra u Splitu ili imaš neke druge želje? Ne, bilo bi super da se igra u Splitu. Kad se igrao taj Davis Cup bio sam na tribinama, navijao za našu reprezentaciju. Dobili smo Rumunjsku i Rusiju. Isto tako poslije u Bratislavi kad smo igrali finale sam bio kao navijač. Nadam se ovaj put da ću biti uspješan kao izbornik. Hrvatska ima dugi niz dobrih rezultata u Davis Cupu, ne dobrih nego odličnih, praktički smo jedna od najjačih nacija zadnjih 10 godina. Kako objašnjavaš taj fenomen, jer ima puno reprezentacija koji imaju širu listu igrača, bolje su rangirani, međutim nešto je posebno u našoj vrsti. Pa naši igrači kad igraju za reprezentaciju to je jedan poseban naboj, uvijek dajemo sve od sebe, maksimalno smo motivirani, imamo i mi odlične igrače, tako da sigurno bez odličnih igrača ne ide ništa, ali motivacija je uvijek maksimalna, uvijek smo dobro pripremljeni i za sada smo bili uspješni. Tu smo sada u Splitu na tvojim isto firulama, upravo si pričao s Marijom Ančićem, došao je tu na uskršnje blagdane provesti ih s obitelji, trenirao je sa Dinom Prižmićem. Dino će igrati na Split Openu, na ATP Challengeru koji počinje već sutra. Biće tu još naših igrača, kakva su tvoja nekakva predviđanja od njega, od Duja Ajdukovića i ostalih? Pa evo, turnir na firulama je, ovaj Challenger jedan od puno koje je HTS pomogao da se organiziraju i to je sigurno pomoć našim mladim igračima. Nažalost, Poljičak neće moći nastupiti radi ozljede ruke. Prižmića očekujemo puno, igra sve bolje u zadnje vrijeme. Igraće tu i ima valjkartu, od njega puno očekujemo. Druga valjkarta će biti Duja Ajduković, također iz Splita, koji je bio jedan period povrijeđen, ali znamo koliko on dobro može odigrati na zemlji i nadamo se da će on uspješno isto nastupiti. Nadam se da će i Nino Serdarušić imati isto uspješan nastup u Splitu i vidjet ćemo kako će sve skupa proći. Eto, hvala, izburit će puno i želimo da iduću godinu se nađemo ovdje, da ispod tog pokala, ispod Salatare bude broj 3. Nadam se da će biti tako. Imamo grupu koja je zahtjevna, sigurno da će nam pomoć publike domaće puno pomoći da prođemo grupu i da idemo dalje među 8 najboljih.